je obnavljena? Za 4 godine. Moska predsjednica, Maška? Dvije godine malo sam. Financirana je proračuna, proračuna je železnica, jer nije obnova. To je fasada. Ovo je dio fasada, je bilo trati, ovo je dugo. Odnosno, kod Bjelovar nije, po vas je. Pametan, kada je u pitanju i sanacija ili rušenja ovakvih objekata, da se pita konzervatore, ali da odluku ipak donese politika i oni koji su za to odgovorni. U protivnom, konzervator može biti predsjednik vlade sljedećih 50 godina. Tako ovdje će biti vjerojatno i rušenje. I što prije to bolje. Da se bolnica može vratiti u svoju funkciju i da liječi što je moguće veći broj ljudi iz ovog kraja, da ne idu u Zagreb ako to baš nije potrebno. Sad su kontejneri tu, ja sam i prvi dan govorio da znam da je lako reći onome koji je u nevolji da bude strpljiv, to se sad nekako ipak sve skupa dovelo u nekakvu funkciju, to djeluje. Naučili smo nešto, dakle, postoje kontejneri ovakvi i onakvi, kao što postoje cipele ovakve i onakve, ne. Neki su bez sanitarnih čvorova, neki su sa sanitarnim čvorovima, ti su naravno skupi.